tiče Hrvatske lige, manje više tu Dinamo dominira posljednjih 10 godina, Rijeka je uzela jedan naslov. Sad su stvari neizvjesne, ali ono što se uvijek uz Igora Štimca veže, zbog njegove nogometne povijesti, to je naravno Hajduk. Ne? Kakav je vaš odnos s Hajdukom danas? Nema odnosa. Je li to moguće? Ja sam danas navijač, ono što sam uvijek bio. Neko ko želi da Hajduk bude što uspješniji, da budem ponosan na njega. Nažalost, ovih proteklih godina, 7, 8 ili 10 godina, koliko traje to silovanje i zakona i svega drugog, na osnovu čega su u biti ovi ljudi došli u klub jer su se pozivali na neka moralna načela, na vjerodostojnost, na transparentnost, na sve ono što bi trebalo kao služiti na čast svim navijačima Hajduka, što bi trebalo, navodno nama koji smo prije radili u klubu, biti kost u grlu, se pokazalo neutemeljeno, neispravno, bez jedne platforme, bez ideje, bez vizije. Pokazalo se da je upravo sve ono što su donijeli u klub nakaradno i naopako. I danas kad imamo tu momčad, zadovoljstvo nije potpuno. Jer došli smo u jednu fazu da ja vidim da se siluje. Vidim da se želi na jedan način, kao da se nema vremena više sa ovim modelom upravljanja. Kao da se išlo va-bank. Sad ili nikad. Znaš, jer i ljudi su izgubili, i navijači su izgubili strpljenje. Čekaj, kome pričate istu priču svake godine? Pa ko u nogometu ima 8 godina vremena da ti da ili 10 da osvojiš nešto? Koji trener dobije toliko vremena? Nijedan trener u Hajduku nije dobio toliko vremena. Nijedan predsjednik nije dobio toliko vremena. Pa zašto bi model upravljanja dobio toliko vremena? Pa čini mi se da je model upravljanja ipak nešto, da je to stvar političke odluke, ne? Pa nije političke. To je a ne mora biti došao kao posljedica izostanka prave političke odluke. Ja bih to tako rekao. Prave političke odluke je politička odluka. Ali nebitno je sve to. Bitno je to da u takvom modelu Hajduk ne može postati i zadržati se uspješni. Pa to je i sam predsjednik Jakobušić rekao, kojem radi toga skidam kapu. Dakle, na skupštini je javno rekao ovo nije dobar model za upravljanje nogometnim klubom. Kroz ovaj model Hajduk ne može biti poput Osijeka ili Rijeke koji su privatni klubovi koji znaju kome će se obratiti kad treba novac. Dakle, Hajduk nema tu mogućnost i ne može imati jedno stabilno upravljanje ako nema poznat izvor sredstava i količinu sredstava s kojima može računati u narednom razdoblju. Dakle, to skoro da ne može nijedan hrvatski imati poznat izvor i poznatu količinu sredstava. Ne? Mislim, i Rijeka koja je imala zaleđe... Gled, tamo gdje je privatni vlasnik, to je jako dobro poznato. Ali evo baš Rijeka primjer. Dakle, oni su valjda prodali najviše igrača u zadnjih 5 sezona, valjda 50 igrača, klub je stalno na prodaju, Mišković ne zna što bi s njim, zato što nema više investicija i sad cijela stvar je... Da, ali da te pitam, ako fali sredstava, ko ih donese? Niko sad više. Mišković ih donese. A navodno da, ali zapravo prodaje igrača. Dakle, mi znamo ko je odgovoran. Da. Što znamo u Hajduku? Ko je odgovoran? Pa se zna ko je odgovoran. Uvijek trener. Pa ko je birao trenera? Predsjednik. Pa onda je predsjednik odgovoran. Pa ko je birao predsjednika? Nadzorni odbor. Pa su onda oni odgovorni. I svi se ti mijenjaju. Mijenjaju se nadzorni odbori. Mijenjaju se predsjednici. Mijenjaju se treneri. Samo se ne mijenja jedno. Nadzorni odbor koji to sve bira. Naš Hajduk. Dakle, mislim da je došlo vrijeme, ako se ove godine ne uspije u ovom što je evidentno konačno jedan nogometni projekt, jer se dovelo ipak neke igrače s renomeom, sa imenom, sa kvalitetom, koji su pokazali evo sad da mogu u jednoj mjeri parirati ono što se događa u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Ako se ne dogodi rezultat ove godine, onda je to kraj jednog modela po meni. Ispucani su svi aduti iz rukava, ali ostaće, ako se ne osvoji trofej, veliki dugovi. Da, ne znam ko će ih pokriti. Baš sam to htio pitati, jer meni se čini da ono što je do sad bila, ajmo to reći, light motiv tog modela je da se ne posluje sa minusom, da se troši koliko se trošiti može. Tu su onda potrošeno je dosta nogometnih djelatnika, ne? Tako? I novaca. I novaca, da. Ove sezone ekipa je vidno puno skuplja. Dakle,
Ja otprilike znam kakvu plaće imaju i Katić u Rangersima i kako je Krovinović imao primanja i otprilike znam koliko je Livaja mogao tražiti za ugovor. To su otprilike ugovori na razini Dinama. Možda ne Dani Olmo Dinamo, ali mislim da ne možemo pričati o nijednom... Nisu ni daleko od toga. Baš sam to htio reći, ali ne baš ni daleko. Ali recimo da Dani Olmo je Dani Olmo u Dinamu. Ne? Znači samo Dinamo zapravo u Hrvatskoj može ponuditi €1 milijun po sezoni. Drugi ne mogu. Ali da, nije daleko. Ako kažemo 700-800 tisuća, onda je to blizu. Nije daleko. I to je zapravo model kocka je bačena. Ne? Zato ti kažem, ušlo se u veliki rizik. Ušlo se u toliki rizik da je, recimo, Jakobušić je prvi predsjednik gdje ja vjerujem da je dobio samostalnost odlučivanja. Da mu se ne petljaju u rad. Jer su ovi koji su se do sad petljali u rad svjesni da su toliko zabrljali da više nemaju kud. Da sad konačno moraju jednom čovjeku pustiti, pa čak i to da kaže da ovaj model upravljanja klubom nije dobar za klub. Do te krajnosti se sad otišlo. Recimo, prije par godina kad bi neko od nas to rekao, proglašen je neprijateljem kluba. Danas to kaže predsjednik kluba. Znači, sad se išlo u tu krajnost. I naravno, imaš sad, kocka je bačena. Rizik u sezoni u kojoj si planirao ulaganja u nove igrače vratiti kroz plasman u Ligu UEFA, što se nije dogodilo. Tu je planirano nekih 4-5 milijuna eura. Krenuo si dalje u pojačavanje da kocku baciš sad na drugu stranu, a to je osvajanje eventualno prvenstva ili jednog trofeja koji bi zamaglio donekle situaciju koja je prethodnih 7-8 godina se događala i prolazila kroz klub. Ako se i to ne dogodi, raspad sustava totalni. Bježte, mili moji, kud god znate. Znači, klub će krahirati. Jer pored aktivnih sad 50 milijuna kuna duga, ne znam da li je stigao novac od transfera Pašalića, ono što su bili očekivali, 3,5 milijuna Stičića, ali to nije ni pola onog što je evidentirani efektivni dug sa znanjem da su plaće enormno visoke koje treba na vrijeme sanirati i da ti praktično tu, pored Bijuka i Ljubičića, nemaš eksponat neki drugi s kojim možeš računati da bi se na tržištu transfernom moglo nešto značajnije uprihodovati, onda govorimo o jako limitiranom prostoru za nekakve egzibicije.